Dobar večer. Potresan sam. Ovim što sam čuo. Ali i vašim dolaskom na ovaj povijesni skup. Danas su se dogodila dva povijesna skupa. Jedan u Zagrebu, na Trgu bana Jelačića, i jedan ovdje, u Čitluku, u Međugorju, sa istim porukama. Ja bih rekao da su na skupu u Zagrebu i ovdje, da je počela Oluja 2 i da su poslane prvo jasne poruke da hrvatski narod se budi, da je hrvatski narod ponovo spreman uzeti sudbinu u svoje ruke i da neće više tolerirati vlast koja je vodila i vodi protiv hrvatsku politiku. Ja ću biti vrlo konkretan kao i uvijek. Ovo danas u Zagrebu je bio treći veliki skup u nekoliko mjeseci. Prvi je bio na povijesni dan kada su oslobođeni Gotovina i Markač i kada je kinuta lažna optužba protiv Oluje, protiv Tuđmana, protiv Domovinskog rata. Kada je konačno priznato da naš Domovinski rat nije bio zločinački pothvat, da Hrvatska nije nastala na zločinu, da Hrvati nisu išli u rat da silom otjeraju Srbe, da su Hrvati išli u čisti rat da bi obranili i oslobodili svoju domovinu. To je bio veliki dan. Nakon tri dana bio je veliki skup pijeteta i sjećanja na žrtve Vukovara. I tamo je bilo skoro 100.000 ljudi. I danas je treći veliki skup u Zagrebu, koji pokazuje da je hrvatski narod spreman da demokratskom olujom, na demokratski način, civilizirani i kulturan, dadu znanja petoj koloni Hrvatskoj, koju lošo zove nositeljima unutrašnje agresije, da više neće dozvoliti da vode staru politiku. A oni i dalje pokušavaju voditi staru politiku. Napali su svetinju koja se zove Hrvatski Vukovar. Napali su je u vrijeme kada je u Srbiji na vlast su došli četnici. Predsjednik Srbije je četnički vojvoda. Kada je na vlasti tajnik Slobodana Miloševića i kada se Srbija vratila memorandumom 2 na staru velikosrpsku politiku o kojoj je govorio Lošo, kojom oni žele ostvariti ono što su izgubili u ratu. Oni su izgubili rat. Mi smo ratni pobjednici. Ali oni su stalno pokušavali i pokušavaju taj rat pretvoriti u građanski rat, u sukob s podijeljenom odgovornošću. I šta je tragedija sada nas Hrvata? Tragedija je u tome, potpuno se slažem s Lošom, što sada to je memorandum 2. Ne znam da li su svjesni ili nisu, ali objektivno provode ljudi u Hrvatskoj, koje ja nazivam peta kolona. Provodi hrvatsko državno i političko vodstvo koje prihvaća termin građanski rat. Ne radi se tu o gafu, o pogreški jezičnoj. Radi se o politici već koju je Hrvatska prihvatila, nažalost. Sve je bilo spremno. Čak su napisani uvodnici. Ako bude potvrđena presuda Gotovini Markaču, da se zabije zadnji čavao u, kako su rekli, lijes Tuđmanove Hrvatske. Sve je bilo pripremljeno da ide na tisuće tužbi gdje će Srbi tražiti odštetu od Hrvatske države jer su navodno silom istjerani ognjem i mačem iz Hrvatske. Sve je bilo pripremljeno da se obnove i zahtjevi za autonomijom u Hrvatskoj.
jer ona je nasilno ukinuta kako su se oni nadali. A hrvatsko vodstvo, ovo hrvatsko pod navodnicima, ono je bilo spremno prihvatiti i provesti takvu politiku. Zato su najviši državni dužnosnici u Hrvatskoj, dok je narod plakao od sreće i ovdje u Hercegovini i širom svijeta i u Hrvatskoj, jer konačno su i sa ruku hrvatskog naroda skinute lisice, jer je narod doživljavao lisice na rukama naših generala kao i lisice na svojim vlastnim rukama. Dotle su oni smišljali šta da kažu, pa je trebalo dugo vremena da se snađu. Pa su onda rekli ono što nisu smjeli reći. Počeli su odmah govoriti o tome. Gotovina i Marka car nisu krivi, tako je presuđeno. Moramo poštivati presudu. Ali Hrvatska je kriva. Milanović je rekao Hrvatska država je kriva. Josipović je rekao da mu je moralna obaveza da se traže i progone novi krivci, da se moraju pronaći krivci. Oni su prihvatili u stvari velikosrpsku politiku i rusku politiku, koja je tvrdila i dalje tvrdi i danas da je Oluja najveći zločinački pothvat i da treba pronaći krivce. Na čelo odbora za vanjsku politiku u Hrvatskoj nalazi se Milorad Pupovac. Ja sam bio predsjednik toga odbora i znam šta je njegova uloga. Njegova je uloga da brani hrvatsku politiku u zemlji i u svijetu, da se bori za istinu. E sad vas ja pitam, kakva je to država u kojoj je predsjednik odbora Sabora za vanjsku politiku čovjek koji je našeg kardinala Franju Kukavića i Hrvatsku crkvu i onog kardinala koji je govorio našim vojnicima. Ako ti neko ubije brata, ti ne ubij njegu brata. Ako ti neko zapali kuću, ti sačuvaj njegovu kuću. Toga kardinala je odtužio da je crkva na čelu s kardinalom Kukavićem prekrstila prisilno 10.000 srpske djece. Kućete veće optužbe. Na čelu odbora za vanjsku politiku je čovjek koji nosi žutu traku u Hrvatskom saboru. Želi reći da smo mi Hrvati ustaše, nacisti, da smo doveli Srbe u položaju koji su bili Židovi. I niko u tom Hrvatskom saboru se ne digne. Predsjednik sabora ne kaže, gospodine Pupovac, izvolite van iz sabora Hrvatskog, ako smatrate da je taj sabor nešto što je van dostojanstva i svake demokracije. Isti taj Milorad Pupovac daje intervju politici, znači inozemstvu, isto govori što govori i Vučić, što govore i veliko Srbi, i napada Oluju i traži mora se naći krivac. Oni ne prihvaćaju da Hrvatska nije kriva, ne prihvaćaju presude, ne prihvaćaju konačnu presudu suda. Onda imamo ministricu vanjskih poslova, gospođu Vesnu Pusić. Kako će se ona boriti za vas, Hrvate? Kako će se ona boriti za naše interese? Kako će se boriti da pobjedi istina u Pravku i ratu u Bosni i Hercegovini? Ako je ona sama optužila u Hrvatskom saboru svoju domovinu i Hrvatsku da je agresor na Bosni i Hercegovini, to nije istina. Ja sam napisao memoare u kojem sada po prvi put pišem ono što ranije nisam mogao napisati. Nije istina. I ja sam ponekad bio u zabludu u odnosu na Tuđman. Da je Tuđman dijelio Bosnu i Hercegovini. Hrvati su spasili Bosnu i Hercegovini. Bez Hrvata ne bi bila Bosna i Hercegovina. I sad imamo ministricu koja je trebala voditi hrvatsku politiku.
Imamo ministricu koja je rekla za deklaraciju o domovinskom ratu, gdje smo mi jasno rekli šta je domovinski rat. Da je to sramota i da će ona napisati novu deklaraciju. Imamo ministricu koja je još 1993. godine rekla da nema domovinskog rata. Da je to u stvari dogovorni prljavi rat hrvatskog i srpskog nacionalizma na čelu s Tuđmanom i Miloševićem radi komandanja Bosne i Hercegovine. Znači, gdje smo mi danas? Imamo predsjednika Josipovića koji dođe u Sarajevo i kaže da za sve zlo u Bosni i Hercegovini nije kriv Milošević i velikosrpska agresija. Njih ne spominje, nego kaže da je sve zlo kriva hrvatska politika 90. godina. Ja sam bio potpredsjednik vlade u toj vladi i znam kako ste se borili. Znam da nije bilo Hrvata, šaptom bi pala Bosna i Hercegovina. Da nije bilo Bosne, ne bi bilo ni danas Bosne i Hercegovine. Znači, mi se moramo izboriti za istinu. Ja sam sretan, već sam u godinama. Mislio sam da neću morati više pisati, da su memoari moja zadnja knjiga. Ali kad sam vidio da unutrašnja agresija se nastavlja, da peta kolona i dalje djeluje, da i dalje želi, ja bih rekao da radi protiv interesa hrvatskog naroda. Kad sam vidio da Pusić danas drži na autoputu, meće plakate, velike, jumbo plakate, u kojima kaže vukovarskim braniteljima da oni nisu branitelji, u kojim on kaže Zagreb vas neće. Hoće Zagreb braniti Vukovar? Hoćete vi braniti Vukovar? Vukovar je mitsko mjesto. I zato ja kažem da je danas počela Oluja, jer Hrvati su konačno shvatili da je najveći neprijatelj, naš unutrašnji neprijatelj, da imamo snage da preuzemo sudbinu svoje ruke, a ja vama zahvaljujem vašem predsjedniku Kipu za borbu koju vodi. I ja moram reći da sam prema njemu bio nepravedan. Ja priznajem svoje pogreške. Ja nisam do kraja znao sve okolnosti o tome šta se događa u Bosni i Hercegovini. I ja sam ga po nekoj šemi dosta žestoko kritizirao zajedno s Lijanovićima i Jurišićem, što su pristali u određenom trenutku ući u vlast bez većinske volje i podrške hrvatskog naroda. Ali kada sam vidio sve igre i igrice, shvatio sam da je Živko to napravio iz ljubavi prema svom narodu, da je bio da je znao u kakvu tešku situaciju ide i da je to podneo i da je svojim radom pokazuje da bez obzira na koji način je došao na to mjesto, da obrada je došao i da brani hrvatske nacionalne interese. Ja ću završiti, i to sam i Živku rekao, i u mojim memoarima sam to napisao. I ja sam bio u sličnoj situaciji. Isto sam bio razapinjan, napadan, vrijeđan, pa to i danas još je. Na djelu, jer sam 89. godine u jednom dugom razgovoru sa Franjom Tuđmanom po 4 dana, kad smo razmatrali šta će se dogoditi u raspadu Jugoslavije, slobu komunizma, šta će se dogoditi sa Hrvatskom, s Hrvatima u Bosni i Hercegovini, prva 2 dana smo se dogovorili, ja sam prihvatio da uđem u HDZ i da mu bude potpredsjednik. Pokojni predsjednik je rekao, dođi Zdravko, ti si dobar Hrvat, trebaš mi, izaberi si mjesto, sve ti dajemo si Boga. I ja sam prva 2 dana to prihvatio. Međutim, kada smo analizirali situaciju, kad smo vidjeli odnos snaga u Jugoslaviji, kad smo vidjeli šta se sprema, šta Milošević i Veliko Srbi spremaju, šta sprema JNA, šta sprema Kadijević, kad smo vidjeli da u Hrvatskoj su na vlasti Jugoslaveni, Srbi, Udbaši, ne Hrvati, da spremaju zaustaviti Tuđmana
i borbu hrvatskog naroda, onda sam napravio ovo isto što je napravio Žid. Ostao sam u Savezu komunista da se borim za hrvatske nacionalne interese. To je bio težak put, zbog toga danas vjerojatno imam šećer, ali mislim da je bio častan put i evo ja uvijek svoje greške priznajem. Nisam razumio da tim istim putem je krenuo Živko Budimir, naš general, i ja mu se javno ispričavam što sam ga kritizirao, a sad mu dajem javnu podršku. Hvala lijepo.